Političari nisu ispunili 5 ciljeva za tranziciju OHR-a. Zaključak je Vijeća za implementaciju mira. Osuđena je zapaljujuća retorika pojedinih političara, a Republika Srpska prozvana za blokiranje završetka supervizije u Brčkom. A kada je u pitanju igra naših zmajeva, visoki predstavnik smatra da jednostavno nije bilo na fake. Navijački duh, navijački šal, kraj nogometne afričke bajke ravnodušnim nije ostavilo ni visokog predstavnika Valentina Incka. Incko poručuje, Bosna i Hercegovina je izgubila, ali dostojanstveno. Nije bilo međutim nafake. Igrači izbornik se dokazali, ali ne i naši političari. Nafaka je njima prijeko potrebna. Vrata Afrike zatvorena, vrata OHR-a još ostaju otvorene. Zbog neispunjenja 5 ciljeva ni na ovoj sjednici Vijeće za implementaciju mira nije razmatralo odluku o tranziciji OHR-a, a predstavnici Europske unije su jasno rekli da nema kandidatskog statusa dok se ne ispune prioriteti za zatvaranje OHR-a. Potrebna je izmjena Ustava što nije uvjet za zatvaranje OHR-a, već da bi se osigurala usuglašenost sa Europskom konvencijom o ljudskim pravima. Jedini konkretan napredak na ispunjavanju uvjeta za transformaciju OHR-a ostvaren je zahvaljujući timu OHR-a za popis imovine. Popis imovine je dokaz da OHR radi na ispunjavanju uvjeta za svoje vlastito zatvaranje. Političari su pozvani da se suzdrže od maksimalističkih pozicija i retorike opasne po BiH. Osobni napadi i prijetnje tužbama protiv visokog predstavnika nisu prihvatljivi. I zna se naravno ko tu prednjači sa retorikom i mi smo to osudili u okviru PIK-a. Ja sam isto bio lično predmet takve atake. Dodikove najave o referendumu ukoliko Incko potegne ovlasti nisu europske. Republika Srpska prozvana je za blokiranje supervizije Brčkog distrikta. Sa supervizijom za Brčko distrikt morat će se nažalost nastaviti jer Republika Srpska blokira njezino zatvaranje. Već 10 godina oni nisu učinili ništa. Republika Srpska je pozvana da objavi u službenom listu odluke visokog predstavnika kako bi se okončala provedba konačne arbitraže. PIK je zatražio rješavanje pitanja Mostara, a izražena je ozbiljna zabrinutost zbog neriješenih pitanja u svezi s međunarodnim sucima i tužiteljima. Jedini pomak je ispunjavanje uvjeta za liberalizaciju viznog režima, kao i trenutačni angažman čelnika u razgovorima o ustavnim promjenama. No sudeći po svemu, i ovdje će im trebati dobre nafake. Osim dostojanstvenog gubitka reprezentacije, naša zemlja je zahvaljujući političarima doživjela još jedan nimalo dostojanstven poraz.